posjet premijera Plenkovića Srbiji, iako ide na poziv hrvatske zajednice, tamo će biti konkretni posjet premijerki Brnabić, nagađa se o tome hoće li biti susreta s Aleksandrom Vučićem. Kako gledate na to, budući da to sa službeno premijer nije bilo u Srbiji? Dakle, Srbija je naša susjedna zemlja. Mi smo ti i moramo voditi računa i ja mislim da i dalje trebamo održavati odnose i voditi računa o tim odnosima. Ja sam se malo nasmijala na vaše pitanje. Ja sam bila u posjetu Srbiji, u izaslanstvu Sabora, onom neslavnom izaslanstvu u kojem smo bili u posjetu Skupštini Republike i bili zapravo tamo dan ranije se vratili jer je Šešelj nam tamo imao reći što misli o nama. Dakle, u tom izaslanstvu sam bila ja i mi smo se vratili jer nam je on psovao majke ustaške. Prema tome, ja i dalje mislim da odnosi sa susjednim državama trebaju biti. Te odnose treba razvijati, ali uvijek treba razvijati i trebaju dvije strane i nema druge. To je naša sadašnjost, a i u budućnosti nećemo mijenjati susjede, ali možemo mijenjati odnose s njima. Ali taj Vučić s kojim treba razgovarati, sad opet pije i zabavlja se sa tim Šešeljom koji je vama psovao majku. Kako onda pričati s njima? Teško. Teško. Nije to jednostavno. Pa nije jednostavno biti premijer. Pa nije jednostavno se baviti s tim svim stvarima zajedno. Dakle, vi morate i neke stvari koje nisu baš najprihvatljivije određivati, ali ne apsolutno ignorirati činjenicu, apsolutno ne razgovarati, loša poruka. Mi imamo još uvijek brdo neriješenih pitanja, imamo brdo neriješenih pitanja koji su pitanje nestalih. Ne možemo, mi iz Hrvatske nećemo mijenjati Vučića, ali možemo mijenjati nekakve odnose i insistirati na nekakvim stvarima. Taj isti Vučić je bio ministar vanjskih poslova. Naravno, ja sam u one životne dobi kad se sad već jako sjećam onog što je bilo u prošlosti, gdje je ministrica Pusić, kad je bila ministrica vanjskih poslova, uspjela dogovoriti da dobijemo nazad snimke Republike Hrvatske s 15. veljače 68. koje je radila vojska i koja je sva bila u Beogradu. I mi nismo mogli doći do tih snimaka koje nam je bila osnovna karta za brdo djelatnosti. U dogovoru sjediti s Vučićem, koji je tad isto bio ministar vanjskih poslova, smo do tih snimaka došli. Dakle, mi imamo, oni su nam na granici, takovi kakovi jesu, sa svim svojim stvarima i nema druge. Ja apsolutno mislim da vam je puno jednostavnije u životu ne razgovarati. Ne razgovaraš, baš me briga. Puno teže je razgovarati. To je posao koji očekava, pa dakle, naš je premijer školovan da bude, da se bavi diplomacijom. To je njegovo bazično obrazovanje, bazično školovanje, to je bazičan njegov bio put. Dobro, kad je predsjednik Vučić bio u posjetu, da je bila predsjednica Gradović, nije baš slavno prošao taj posjet? Taj posjet je prošao tako da je on, dakle, on ima onako jedan vrlo bezobrazan i bahati nastup. Ja sam jednako tako bila na sastanku u Saboru na kojem je on bio na sastanku i bila sam i u Beogradu po putu na nekim sastancima na koji bi on. Njega karakterizira ta nadmetnost, ta bahatost, te dvije slike koje jesu. Meni se čini, gledajući iz pozicije Hrvatske, da se u Srbiji ipak dešavaju neke promjene koje su nažalost izazvane ovim nemilim događajima. To nijedna zemlja ne želi, nijedan grad da se desi što se tamo desilo. I to je, premijera Plenkovića sam često zvala da ima dva lica, jedno europsko lice, a drugo hrvatsko lice. A kod Vučića je to evidentno zaista jedno lice koje pokazuje izvan granice svoje zemlje, a drugi tu. Ali on je tamo činjenica. Dakle, mi imamo samo dva izbora. Ili reći, baš nas briga, ne želimo s vama imati nikakve poslove, ili probati u okvirima kojim je moguće razgovarati i riješiti probleme koje imamo, koje neke stvari možete riješiti, neke stvari će trebati vrijeme. Nema trećeg načina.